Svetoga Jeronima. Srdačno vas pozdravljam na ovoj 9. književnoj večeri četvrtkom. Prošla je večer bila još u vremenu došaša, a danas je božićno vrijeme već iza nas. No, unatoč tome, ja vas svima zajedno i pojedinačno želim blagoslov Božića. I to u svakom doba godine. Jedino on nas može nadariti onim darovima koje je predvidio za naš život. Večerašnja književna večer bit će donekle drugačija od uobičajenih, jer ćemo držati neke vrste okrugli stol na temu zašto pisati korijenskim pravopisom. O tome ćemo uvodno govoriti o recimo 10 minuta Ante Kraljević, Branimir Petener i ja. Nakon toga moći ćete se i vi uključiti u raspravu o toj temi. Svoje sugovornike koje srdačno pozdravljam ne ću posebno predstavljati jer sam ih već predstavio kroz prijašnjih njihovih nastupa. No reći ću ipak da je Ante Kraljević član upravnog odbora našega društva, a Branimir Petener član društva i poznati javni djelatnik. Da ne duljim s ovim uvodom, evo molim gospodina Kraljevića da izloži svoje viđenje na najavljenu temu. Hvala. Samo jedna napomena na početku. Ko je nešto pita od mene, mogu je zaključiti da ja se ne služim pravopisom koji predloženo se odrede u časopisu Marinić, nego je moj pravopis temeljen na Ljukarskoj Šćakalici i blizakoj pravopisu Pere Tutarca iz 1971. godine koji je objavljen u Buenos Airesu. A naravno, to nije razlog da ja ne bih podržao svesebno uvođenje određenog pravopisa u časopis Marinić. Ja ću čitati ono što sam pripremio, tako da dobijemo na vremenu, jer puno brže čitam nešto drugo. Hrvatska je pravopisna priča vrlo zanimljiva i vjerujem jedinstvena u povijesti svjetskih jezika. Od 1890, točnije 1889, pa do 1990. Dakle, u tih 101 godinu na području današnje Hrvatske objavljeno je ili korišteno 12 pravopisa i 40 izdanja, to znači svake 2,5 godine jedna pravopisna knjiga. A od 1990. do 2013. dakle u 4 puta kraćem razdoblju također je objavljeno 12 pravopisa u 33 izdanja, što svjedoči o velikom povećanju proizvodnosti. A kola se kretoše koturati nizbrdo, kako jednom napisa jezikoslovne mogli vući u glasu, 1877. kada je nakon Gajevih promjena u pravopisu i slovopisu, Hrvatska kraljevska vlada osnovala odbor koji je konačno trebao utvrditi načela jedinstvenog hrvatskog pravopisa, budući da su postojale 3 jezikoslovne škole, Zagrebačka, Zadarska i Riječka, a Vukovci sve glasniji i širok pristup rješavanju tog pitanja. Odbor je ipak zaključio da se izradi mogućni pravopis, to je s današnjim riječima morfonološki ili razgovorno korisno. Međutim, zahvaljujući sabotaži utjecajnog Armina Pavića, ništa nije napravljeno, on je čekao bolja vremena. A ta su došla u stoličenje Hedrevarija Zabana, kojima je do hrvatskog jezika bilo stalo koliko je Nolanskog sniga, ali je gledao kako ojačati mađaronsku i unističku stranku i dobiti većinu Saboru. U rasporedu političkih snaga u tome su mu od prijeke potrebe bili hrvatski Srbi. Potom su se, naravno, zalagali za vukovska rješenja u hrvatskim jezičnim pitanjima. Tako je vlada dala nalog Ivanu Brozu da napiše pravopis na izgovornim načelima i odobrila ga, ako se može vidjeti iz primjena opisa prije nego je pisan. Naravno, prije toga je pravopis dobio i privolu neizvjednog Armina Pavića, koji je dokazano odran kada, postavljen kao ocjenjivač svih priručnika koji su trebali raditi, koji su trebali koristiti u javnom školstvu.
U uvodu svoj pravopis Broz piše: što se drugog dijela tiče, ja sam izradio pravila uglavnom prema načelima kojih se držao Vuk i Daničić, kraj navoda. Đuro Daničić, inače Đorđe Popović, sin pravoslavnog svećenika. Da se ne gubi vrijeme ubrzo, 1899. objavljena je Maretićeva gramatika. Upravo je korišćena, kako izričito na njezinu kraju piše, samo djela Vuka Stefanovića i Đure Daničića. Uveli ste na 711 stranica. Vuk spominje najbolji 700 puta, i Daničić nešto manje. Iz uvoda navodi: svi ljudi koji u toj stvari mogu pravo suditi, slažu se u tome da je Vuk Stefanović Karadžić to danas prvi naš pisac, što se tiče pravilna i dobra jezika, da je on za književni naš jezik ono što je Ciceron bio jest za književni latinski jezik. Budući da o Vuku i ja ovo mislim, tako da je. Opet ne gubijući vrijeme, 1901. objaviše i brojni Đeković na osnovama na kojem je pravopis i slovnic. Sva je ova mađaronsko-vukovačka rabota od samog početka nailazila na veliko otpor, pa se Maretić već ranije potrudio dokazati kako su pisci hrvatski u prošlosti rabili pretežito izgovorni pravopis. Marljiv, kao i mnogi marljivi Hrvati koji su radili protiv hrvatske stvari, pregledao je slovima i brojkom 95 djela hrvatskih pisaca od Bernardina Splićana za 1495. to je napoznati lekcionar Bernardina Splićana, do Marijana Ljajića koji je nešto napisao 1833. Biližeći njihov slov, kaže izdvajanje slova, naglas, dakle on kaže akcije, i suglasničke skupove, kako je napisano tamo, konsonantske kombinacije, kojih u Maretića ima 140 djela. Sad možete zamisliti što to znači, da biste iz 95 djela sve to iznijeli po bilježu. I na njegovu žalost nije našao što je očekivao kako to buduću Laslo primjiva, pa je sažetak svoga našašća tako umaglio da se malo što može zaključiti. Primjerice za skupinu ČT navodi. ČT to je novinaštvo, načto i tako dalje. ČT piše 35 pisaca, a ŠT 21 pisac. Sad ovo nastavlja dalje. Među kojima su dva kajkavca koji imaju i ČT, Jurević i Gašparoti, i ČT i ŠT nalazi se 11 pisaca. Osim toga imaju gdje koji pisci i ČST po analogiji na riječi kao gospodarstvo, božanstvo, gdje S nije ispalo, i su pisci Zorani i tako dalje, on ih sve nabraja. Tako da vi samo iz prve rečenice nešto možete biti naslutiti o čemu se radi se biti o preradi tvorbenoga, a ne ovoga glasoslovnog prava. U rasplambi pojedinačnih djela, a u slučaju Bartova Kašića, dakle to je od Bartova Kašića Perivoj od djevstva ili ti životi od djevice, koji je on objavio u Veneciji 1628. Da skupinu ČT navodi dvije pojavnice, vojništvo i krvništvo, što bi značilo da u ovome slučaju podjednako rabi tvorbeno i izgovorno pisanje. Ali ako zavrimo u Kašićevo životno djelo, Bibliju, koja je tiskana 2000. godine, znači 366 godina nakon što je napisana, a sve zahvaljujući njemu, koju Maretić naravno nije imao priliku raščlaniti, naći ćemo kako je odnos ČT i ŠT, odnosno ČTO i ŠTO, 73 prema 9, znači 8 prema 1. Što više, broj pojavnica u Kašićevoj Bibliji sa suglasničkim skupovima pisanim tvorbeno je oko 1400, a onih pisanih izgovorno oko 1170. Kod Nevrije može uzeti Kašićevu Bibliju do broj.
Za svaku se pravopisnu tvrdnju mogu naći dokazi u prošlosti, pa tako i današnji naši jezikoslovci često posebno detaljima hrvatske književne klasike, čime podsjećaju na komuniste iz druge polovine 20. stoljeća. Možda je istina, možda je vic, ja to čuvali smo davno. Sovjeti su citirali 70% Marksa, Jugoslavini 20%, ali sljedeći 20%, Albanci 10%. I svi troji su imali nacističko opravdanje za postupke u društvenom političkom životu. Kako smo bili, to vi imate. Tako je hrvatsko jezikoslovlje u nekoliko 10 godina, dakle od 1901. i pod utjecajem Mađara i Srba potpuno i nasilno prekinulo cjelokupnom povištu hrvatskog jezika i višestoljetnim hrvatskim književnošću. Naravno, u sve se to uklapa izrada akademije narečnika, imate ga ovdje crvenim koricama, na kojem su Hrvati marno radili 100 godina, do 1976. Ako su Hrvati krajem 19. stoljeća doživjeli takav jezični prijevod, nema prijevodna pregovora. Gori su navedeni pravopis, Slovnica i Rišnik, pravopis Grozov, Slovnica Maretićeva i Rišnik Grozov. I dan danas u duhu i biti u uporabi Hrvata. A što se tiče današnjega stanja u hrvatskom pravopisu, ono je vrlo zanimljivo, da se ne kaže potpuno zbrkano. Tu se krčmi bez računa i bez krčmara. Evo, vremenopisa, odnosno knjigovođa. Ministarstvo kulture i prosvjete 1994. donosi rješenje po kojem se četvrto izdanje Babić Finka Moguševa pravopisa daje odobrenje za uporabu školu. Godine 2005. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa Babić Ham Moguševa pravopisu 2005. daje preporuku koja se odobrava uporaba u školu. 4. ožujka 2011. Agencija za odgoj i obrazovanje, to je nekadašnji zavod za školstvo, odobrava uporabu Babić Moguševa pravopisa 2010. a istog dana i Babić Ham Moguševa pravopisa 2008. kao pomoćnik nastavnika prava škola. U veljači 2013. ista agencija odobrava Radulina Marković-Mićanovićev pravopis kao pomoćno sredstvo u škole. Da bi 5 mjeseci poslije Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta, a ne više športa, preporučilo Jozićev, dakle institutski pravopis za uporabu u osnovnim i srednjim učilištima. Tako da danas možemo birati između 6 odobrenih, odnosno preporučenih uporskih pravopisa. Ako je pravopis do 90-ih bio izrao politički čin, posle 90-ih je posebno trgovački čin. Od jezikoslovlja ni traga ni glasa. Kad se govornje ima na umu, onda treba očekivati da će hrvatski u katedreni jezikoslovci, ne treba očekivati da će hrvatski u katedreni jezikoslovci što smisleno učiniti u vezi s tim pitanjem u dolazećem vremenu, to je pozivanje na uglednike, odnosno dete, potpuno nerazumno. S druge strane, da bi to bilo što uradi u vezi s pravopisom, ne može pogoršati stanje, jer gore biti ne može. Neumisne su tu dvojbe, koji je pravopis lakši ili teži, ili sudoba, ili povratak na staro. Pravopis je zakon, niz pravila koji popisuje kako se što treba pisati. Te je pravo pitanje, prvo hrvatski pravopis. Što je to? Koji je? Zanimljivo je da možete raditi bilo koji od 24 gore navedenog pravopisa, znači 12 i nema problema. Problem je samo jedno. U hrvatskom pravopisu iz 1944. Za ona je Petra Kukavca iz 1981. iz Buenos Airesa malo tko zna, a Ines Kada je primjer tek prije.
Taj pravopis 1944. nije ništa imao do kodifikacije, oknjiženja, ukoričenja načela Zagrebačke jezikoslovne škole iz prakse najjače političke stranke, HSS-a, koja ga rabila sve do sloma Kraljevine Jugoslavije, te bi ga se s pravom moglo nazvati ili pravopisom Zagrebačke jezikoslovne škole i pravopisom HSS, ako neko hoće. Na tvorbenom je pravopisu objavljen i magnum opis Vladimira Mažuranića na 1800 stranica prinosi za hrvatski pravno-povijesni rječnik. Mnogi namjerni i dobronamjerni kažu kako bi ponovno uvođenje morfonološkog pravopisa značilo veliku štetu, ali tu štetu nikako da opišu. Što se tiče svakoga Hrvata ponosu, hrvatski jezik prostor njegove slobode i nitko mu u njemu neće politički nametati načela iz nekog inog jezika. Dakle, izgovorni pravopis neće jednog dana posve iščeznuti zato što je navodno teži, zato što je navodno nedoslivniji ili navodno nerazlikovniji ili neprikladniji. Nestaće zato jer je silom nametnut. Jer su ga nametnuli stranci i inojezičnici, jer nema nikakva uporišća u povijesti hrvatske pismenosti, ma koliko se neki trudili dokazati suprotno. A čak i navodom iz 1745. ako treba pisati onako kako se govori. A taj savjet Hrvatima napisan je na latinskom jeziku. I sad na kraju samo jedan citat. U ona pako doba dogodi se nečuveno i neviđeno. Oblast jednog naroda propisat će za školnu uporabu za stranačkih pobuda tuđ pravopis, smišljen za jezik tuđa naroda. Pravopis taj da bude gotov začetkom najzde tuđa jezika. Pravopisni prevrat utrput jezični, to bi za bana kojna Hetervarija, čelnika mađaronske strane. Mađaroni jako Hrvati, podupirujući onoga bugarsku vladu. Bojeći se da bi se mogli izgubiti na izborima, hoćaku pridobiti odvijete domaćega puta srpskoga time, što Vukov pravopis koji bijaše oslužbenjem 1868. Srbiji, uvedoše u škole u Hrvatskoj 1892. pod naslovom Hrvatski pravopis, a sročio ga je po nalogu vlade Ivan Broz. Posljedice bijahu kobre za Hrvatsku. Okretanjem leđa prema zapadu, privjeravajući se istoku, obustavljena jezična u cjelokupnoj Europi. Otvorila su se vrata istočnjačkoj naivni. Nastade smjena zapadnjačke gradske uzobrazbe istočnjačkom seljačkom. To su napisali Bulču Laslo i Damir Boras pod naslovom Tuđinština u jeziku hrvatskom, objavljeno 2007. godine u časopisu Studija leksikografije. Hvala lijepo. Hvala lijepa, Ante, na ovom jednom lijepom povijesnom prikazu koji će nam prijatno dobro doći za danu raspravu. Ja bih samo podsjetio da je upravo Ante pripremio pločni prikaz tih sublatinskih stopova koji su bitni za tvorbeni konjenski pravopis, pa vjerojatno će onda u raspravi moći malo to protumačiti za lakše značenje. Evo, dopustite sada meni da bi ja svoj dio izložio kako sam pripremio. Svoje bih izlaganje na ovom okruglom stolu započeo slučajem Snježane Kordić. Opće je poznato da je ona 2010. objavila knjigu Jezik i nacionalizam, u kojoj zastupa misao o jednom policentričnom srpsko-hrvatskom jeziku. Hrvatski su se jezikoslovci pobunili protiv te zamisli, te im je bilo skandalozno što je objavljivanje te knjige omogućilo Ministarstvo kulture Republike Hrvatske. S njom su u raspravu tada ušli vrsni hrvatski jezikoslovci kao što su Stjepan Babić, Stjepan Damjanović, Mario Grčević, kojega smo imali priliku ugostiti, Leopold Auburger, Ivo Krajinković, Vinko Grubišić, Zvonko Pančić, Ranko Matasović, Radoslav Katičić i Sanda Kamil.
argumentirano zastupajući postojanje dvaju različitih jezika, hrvatskoga i srpskoga. Svi smo mi ovdje nazočni prošli kroz osnovno i srednje školovanje u kojem smo učili hrvatsko-srpski jezik. Bili smo sretni kad smo početkom 1990. mogli reći da govorimo hrvatskim jezikom. No, je li to što danas pišemo i govorimo hrvatski jezik? Moramo, nažalost, ustvrditi da Snježana Kordić ima pravo kad govori o jednom jeziku, hrvatsko-srpskom, jer se mi i dalje služimo hrvatsko-srpskim jezikom. Mi smo mu doduše promijenili ime, ali sadržaj je ostao isti, hrvatsko-srpski. Da je to točno potvrđuje Sanda Ham, vodeća današnja hrvatska jezikoslovka, urednica časopisa Jezik. U tom časopisu u posljednjem broju u 2 članka piše o vukovskom pravopisu koji je još uvijek prevladavajući u hrvatskom jeziku. Za vrijeme mađaronskog bana Drgutina Kujina Hedervarskog objavljena su 3 normativna jezikovna dijela o kojima smo ovdje sad čuli, pa ih ja neću ponavljati. Tim je dijelima hrvatskom narodu nametnuta norma i stilizacija hrvatskih vukovaca. Dakle, Ivan Broz, Tomo Maretić i Franjo Iveković nisu bili Srbi, već Hrvati, ali su oni, prema riječima Sande Ham, hrvatski vukovci. A to znači da su u jeziku sljedbenici Srbina Vuka Stefanovića Karadžića. Hrvatski se jezik tijekom 4 stoljeća prirodno razvijao, od Marka Marulića preko Bartola Kašića i Ljudevita Gaja do Adolfa Webera, Kalčevića i Bogoslova Šuleka, stupova zagrebačke jezikovne škole. No, onda je političkom odlukom bana Kujina Hedervarskoga napravljen neprirodan prevrat u slovopisanju, pravopisu i jezičnim promjenama. Prevrat se dogodio u takvim razmjerima da mi, ljudi 20. i 21. stoljeća, ne znamo kako su govorili i pisali književnici 19. i prijašnjih stoljeća. Sve ono što je tijekom 20. stoljeća objavljeno, recimo u znamenitom knjižnom nizu 5 stoljeća hrvatske književnosti, je preoblikovano na način vukovskog pisanja. Kontinuitet razvoja hrvatskog jezika prekinut je prvi put u posljednjem desetljeću 19. stoljeća, a onda još jače u socijalističkoj Jugoslaviji. Sve gramatike i svi pravopisi objavljeni do 90. bili su vukovski, a nakon 90. uz neznatne preinake i dalje su ostali vukovski. Ako se Milorad Pupovac i njegova družina bore da se od hrvatskog jezika ne čini sredstvo prepoznatljivosti hrvatskog naroda, a znamo da je njegova politika koju u Hrvatskoj provodi velikosrpska, onda nam je jasno da s našim jezikom nešto ne valja. Kažem namjerno s našim, jer se s tim poslovnim pridjevom dugi niz stoljeća izbjegavalo izgovoriti hrvatski. A i danas nismo na čistu što je hrvatski, a što nije, pa je najkomotnije reći naš, pa što god to znači. Dakle, naši hrvatski jezikoslovci predvođeni Sandom Ham znaju da je naš hrvatski jezik nakalemljen na tuđi panj i da kao takav ne može roditi obiljem svoje tvorbenosti. No, kod toga ništa ne poduzimaju, osim što u znanstvenim radovima i svojim knjigama dijagnosticiraju stanje, bolesno stanje našega jezika i vjerojatno misle da su s time ispunili svoju dužnost prema jeziku. Osobno se pitanjem pisanja korijenskim, tvorbenim, morfonološkim ili pak zvučnim, fonološkim bavim već od 1997. povodom uređivanja časopisa Kalčić. Upravo prvotni razgovori s donedavnom urednicom našega časopisa Marulić i Jelkom Pavičić uputili su me na razmišljanje i konačno do uvjerenja da je tvorbeni pravopis jedini ispravni pravopis za hrvatski jezik. Naime, njezino navođenje Dalibora Brozovića, koji je početkom 90. predlagao da se tvorbeni ili korijenski pravopis sustavno uvede u uporabu, kao evropski slavista koji se čude nama Hrvatima, što još uvijek koristimo vukovski zvučni pravopis, uputili su me na zaključak da je upravo korijenski pravopis ispravni hrvatski pravopis. Činovnički otpor i tada, kao i danas, još uvijek živ i žilav jugoslavenski duh, spriječili su to uvođenje. U međuvremenu sam se susretao s tekstovima ljudi koji su u moru vukovskog pravopisa pisali i čak objavljivali na hrvatskom korijenskom pravopisu, kao što su Marijan Krmpotić, Laslo Bulču, evo ovdje nazočni Branimir Petener, Ante Kraljević i drugi.
U novinama i na mrežnim stranicama često se naiđe na glas javnosti koji traže od hrvatskih političara ili mjerodavnih čimbenika da konačno uvedu uporabu korijensko pisanje. No, to su do sada samo glasovi vapijućih u pustinji. Zanimljivo je da se uvođenju korijenskog pravopisa pisanja snažno protive hrvatski Srbi koji bi time izgubili svoju snažnu jezičnu polugu za ostvarenje političkih ciljeva. Novinar Marko Curač izvješćuje o besjedištu održanom u Srpskom privrednom društvu Privrednik, na kojem su nastupili Milorad Pupovac, Čedo Višnić, Mato Kapović, Aleksandar Stolnauer, Borivoj Dovniković i drugi. Svi su govornici izražavali strah od dosljedne primjene hrvatskog jezika, jer za njih je to obnova ustaštva. Najviše se zgražili nad takvom mogućnošću na hrvatskoj televiziji. Nadvedeni Stolnauer protivi se, kaže, grupaciji koja se zauzima za korijenski pravopis, a koja, kako je dodao, ima prostor na javnoj televiziji. Zanemarivši glupost koju je time rekao, jer korijenski pravopis nije vidljiv u govoru, već u pisanju, a televizija je sredstvo govora, a ne pisanja. Taj izrečeni stav jasno daje do znanja da se sadašnjim hrvatskim jezikom, vukovskim pisanim, hrvatski narod drži spetim i podčinjenim nekoj hrvatsko-srpskoj politici koja ima svoje početke u Kujen-Nedervarskoj politici i do danas nije nadvladana. Održavajući naše književne večeri četvrtkom sustavno već 2,5 godine, često se bilo u glavnom predavanju, bilo u raspravi nakon predavanja pojavljivalo pitanje korijenskog pisanja. Konačno, nakon predavanja koje je održala gospođa Tatjana Kren o Dragutinu Antunu Pačiću i nakon rasprave o tome 1. prosinca prošle godine, osobno sam došao do čvrstog uvjerenja da iz besplodnih rasprava i teoretiziranja trebamo prijeći na djela. Od tog sam trenutka osobno počeo pisati korijenskim načinom. To svatko nas može odlučiti za sebe i tako činiti. No, mi smo učinili još jedan korak. Upravni odbor Hrvatskog književnog društva Svetog Jeronima na svojoj sjednici održanoj 14. prosinca odlučio je da časopis Marlić od prvoga broja ove godine objavljujemo korijenskim pravopisom. U tome vjerojatno nismo prvi, ali zasigurno među prvima, koji se nakon 100-godišnjeg lutanja između hrvatskoga i nekog nakaradnog jezika vraćamo svome hrvatskom jeziku i na taj način deklarativan, rekao bih, svečani način. Naše društvo ima suvereno i autonomno pravo odrediti hoće li nadalje dogovati koalicionističkoj hrvatskoj srpskoj, zapravo velikosrpskoj politici, ili će suvereno konačno prihvatiti i provoditi ono što je hrvatskom jeziku naravno. Nikako ne stoji prigovor nekih dobronamjernih ljudi da će uvođenje korijenskog pravopisa biti korak unatrag. Kad bi to bilo tako, onda bi uvođenje demokracije i više stranačka bio korak unatrag, jer smo skoro 50 godina živjeli u jednom partijskom sustavu. Pa zašto da se... Može malo tiše. Da je to korak unatrag, onda bi i promjena naziva Jazu u Hazu bio korak unatrag. Onda bi i zahtijevanje promjena naziva Trga maršala Tita bio korak unatrag. Naravno da to nisu koraci unatrag, već ispravci povijesnih nepravda, pa samim time koraci unaprijed. Za možebitni strah, to će nam reći suvremenici kad uvedemo korijenski pravopis, nema razloga. Što više, osim ponosa da smo se usudili donijeti takvu odluku, od mnogih ljudi možemo očekivati potporu. Važno nam je potpora jednog dobronamjernog Hrvata, nego li pokuda 100 anti-Hrvata. Totalitarni vlastodršci koji su protupravno nametali neka svoja rješenja, vjerojatno su računali na budući strah. Oni su uveli nešto, kao konačnu istinu, koje se nitko neće usuditi suprotstaviti, ako se suprotstavi razameće ga na stupu srama. Vjerojatno se danas još uvijek mnogi boje tog stupa srama. Pretpostavljam da je to jedan od razloga zašto hrvatski jezikoslovci, koji usput budi rečeno, svi su stekli svoje karijere na vukovskom pravopisu, nemaju hrabrosti vraćanja na korijenje. Pišući korijenskim načinom, mi ćemo i dalje govoriti upravo onako kako govorimo i sada, jer pisanje se odnosi samo na pisanje, a govor ima svoje zakonitosti. Stoga se ne treba bojati da ćemo postati nerazumljivi današnjem naraštaju i da ćemo biti bilo čime obilježeni u javnim nastupima. U dosadašnjim osobnim
priopćenjima o donesenoj odluci pojedinim ljudima, suradnicima u časopisu Marulić, uglavnom su je svi podržali, što više s oduševljenjem su je podržali. Donesenom odlukom mi smo za jedan dio hrvatske kulture prekinuli Pupčanu vrpcu koja nas je povezivala s Jugoslavenskom ili Velikosrpskom. Izišli smo iz stanja trajne drogiranosti koja se očituje u potrebi za teoretiziranjem, a istovremenim izbjegavanjem donošenja odluke. Te smo krenuli stopama svojih otaca, ne žaleći za proteklim razdobljem u kojem smo svi mi bili učenici i korisnici Vukovskog pravopisa. Korijenski je pravopis prirođen hrvatskom jeziku i svi ćemo ga lagano svladati, samo ako ćemo to htjeti. Proučavajući svaki dan u sve više hrvatski korijenski pravopis, uvidio sam jednu sasvim konkretnu prednost takvoga pisanja. Prednost se odnosi na interpunkcije, osobito na korištenje znaka zareza. Naime, sadašnji zvučni ili vukovski pravopis koristi tzv. Logički sustav interpunkcija, a korijenski pravopis gramatički sustav. Gramatički sustav je jasan i jednostavan. Zarezom se odjeljuje sve zavisne i umjetnute rečenice, bilo koje vrste. Logičke su interpunkcije, naprotiv, nepredvidive i subjektivne. Upotrebljavajući logičke interpunkcije, ponajprije znaka zareza, svaki čitatelj može ga svojevoljno i subjektivno staviti na mjesto na koje ga neki drugi čitatelj neće staviti. Tu sam činjenicu toliko puta doživio frustrirajućom, uređujući tijekom proteklih 20 godina razne tekstove, a nakon toga unašajući u tekst ispravke lektorice ili korektorice. Vrlo je zamorno kad u tekstu od 100 stranica na svakoj stranici moraš ispravljati po nekoliko ili mnogo zareza, a samo zato jer je to netko subjektivno tako odredio. Kod korijenskoga pravopisa nema te subjektivnosti, već su pravila mnogo objektivnija i jasnija. Upotrebljavajući korijenski pravopis, svi mi postajemo pismeniji, a lektori nam nisu nužno potrebni. Stoga je razumljivo da lektori zagovaraju zvučni pravopis, jer oni time sebi osiguravaju posao, a istovremeno nas pisce čine, nažalost, nepismenima. S obzirom na to da je tek mali broj ljudi vičan korijenskom pisanju, suradnike u časopisu Marulić nećemo početno opterećivati pisanjem korijenskim pravopisom, već ćemo njihove tekstove mi u uredništvu preoblikovati na korijenski način. To će biti naš početni posao, a s vremenom se zasigurno nadamo da će i zasigurno i oni početi tako pisati. To je u svakom slučaju stvar vlastitoga odlučivanja. Nema nikakve bojazni da bismo korijenskim pisanjem činili neki prekršaj zbog kojeg bismo se trebali bojati nekih kazni. Naime, iz razgovora s pojedincima dobio sam dojam kao da postoji neki strah ili barem obzir zbog kojega ne bi bilo dobro pisati korijenskim načinom. To me podsjeća na dječje nestašluke, odlaska na tuđe susjedove trešnje, pa je postojala bojazan da ih susjed ne spazi i kazni. Vraćajući se korijenskom pisanju, mi ne odlazimo na tuđe trešnje, na tuđe područje, već se vraćamo u svoje prirodno mjesto izražavanja, vraćamo se doma. Ne da se trebamo bojati, već trebamo biti radosni zbog povratka kući. Korijenskim pravopisom djelomično piše katolički tjednik Glas Koncila, a velikim dijelom i godišnjak Karlić. Ta djelomičnost je toliko dobra, koliko je dobra svaka druga djelomičnost ili neodlučnost. U knjizi Otkrivenja riječ je o mlakosti, ni vruć, ni hladan. Mi smo konačno odlučili opredijeliti se, to jest da Marulić bude časopis cjelovito pisan korijenskim pravopisom. 50. godišnjica njegova izlaženja jest izvanredna prilika za to. Hvala lijepo. Evo i sada najavljujem gospodina Petjera. Evo najprije samo za uvod s ove, da tako kažemo, naše hrvatske strane. Istodobno dok je trajala južnoslavenska ili jugoslavenska pomama u mnogim, premnogim hrvatskim glavama, istodobno je unatoč nasilju toga sveopćega ludila političkoga, pa onda zato i jezičnoga, jezikoslovnoga, istodobno je bilo uvijek ljudi koji su se tomu ludilu odupirali i ustrajavali na čistoći hrvatskog jezika i na hrvatskom načinu pisanja
govorenoga jezika. Dakle, iz toga razdoblja je posljednji, zapravo zakoniti pravopis od 1877. Zagrebačke jezikoslovne škole. To je zapravo duh Ozaljsko-zagrebačke jezikoslovne škole, to je ozaljska načela Zrinskih i Frankopana koje je preuzela Zagrebačka škola u 19. stoljeću. To je prekinuto, kao što je već rečeno i što se općenito zna, 1992. nasiljem Huena Hedervarija, ali je većina hrvatskih pisaca, književnika i dalje pisala korijenskim pravopisom ili tvorbenima po preporuci Bulču Lasla, da bi to bio najprikladniji znanstveni naziv, ali se uvriježio naziv korijenac ili korijenski pravopis, ili točnije pisane. Pravopis je malo širi pojam od samih korijenskih načela, o njima ćemo govoriti sada. Dakle, većina hrvatskih pisaca, a i primjerice braća Radići, sve do svoje smrti, pisali su korijenskim pravopisom i sve naklade HSS-a do 1939. godine su nastavljale izlaziti na korijenskom pravopisu. Onda je taj isti korijenski pravopis, naravno, prekid je potpuni bio od 1939. do 1941. u doba Mačekove Banovine. A 1941. do 1945. u doba NDH naravno obnovljen je, vraćen je u život hrvatski korijenski pravopis, a 1945. naravno ubijen je kao i sama država i velik dio hrvatskog naroda i proglašen je jednim općim, apsolutnim duhovnim zločinstvom, tako da smo doživjeli i ovo naše doba u takvu stanju prosječnog duha u Hrvatskoj da zamalo nitko nije znao što je to, niti se znao tim i takvim hrvatskim pravopisom služiti. Ali da to potpuno mrtvilo, tišina, nametnuto zatišje u jezikoslovnim pitanjima u razdoblju titoizma, komunističke Jugoslavije, ipak nije bilo potpuno tiho, nije bilo tako tiho da se ne bi pojavili opet glasnici istine o hrvatskom jeziku i pravopisu. Pa moram istaknuti primjerice godinu 1964-65, kada smo kao sveučilišna mladež u našem tadašnjemu mladenačkom kopu, hrvatskom oslobodilačkom pokretu, kako smo nazvali svoju tajnu ustrojbu, tiskali smo tajne novine i letke na korijenskom pravopisu. Najpoznatiji su Nebodjerski letci, bačeni 8. svibnja 1965. na 20. obljetnicu pada grada Zagreba. Dakle, sve na korijenskom pravopisu. Već tada, 64. 65. pisali smo korijenski pravopis. I između ostaloga i zbog toga onda rukovali u Titovim logorima. Spomenimo pri tome, kad nam stalno taj korijenski pravopis pokušavaju zabraniti nametnutim strahom od toga da je to neka vrsta duhovnoga ustaškoga zločinstva. To je potpuna besmislica, kao što je Janko Kraljević istaknuo, taj pravopis prije bi se moglo reći HSS-ovski, jer ga je HSS imao do 1939. godine. Ali zar se mi trebamo toga bojati ili stiditi možda, ili odustajati od toga, a kad primjerice sami Slovenci su prihvatili raspoznajne znake, dakle dijakritične znake u svojemu pismu, koje sami Slovenci nazivaju gajicom, po našemu Ljudevitu Gaju, a isto tako su Slovenci za svoj slovenski jezik
zadržali manje više pravila korijenskog pravopisa, osobito u pisanju suvlasničkih skupova. To je tako potpuno i dosljedno kao mi, ali su načelno Slovenci pišu zapravo suvlasničke skupove manje više po načelima Zagrebačke jezikoslovne škole, dakle po korijenskom pravopisu ili tvorbenome pravopisu. Nadalje, sve smo nastavili svoj život u tomu duhu i godine 1992. smo taj korijenski pravopis obnovili u svim nakladama, u svim štivima koje smo pisali kao pojedinci ili kao članovi kora Hrvatskog obrambenog reda. Tako primjerice i Hrvatsku političku smotru red, gdje smo uspjeli 5 brojeva objaviti. Pa smo između ostaloga i moju osobnu knjigu, spomen knjigu o logoru Staroj Gradiškoj pod naslovom Ustaše, spomen i baština, jer su i nas, tadašnju mladež, zajedno sa svim starijima koje smo zatekli u logoru, nazivali ustaškim zločincima, banditima, kojačima i tako dalje. Dakle, otuda taj naziv da se vidi ko su ti hrvatski logoraši koji su progonjeni takvim imenima. Zatim smo objavili i 3 knjige Mate Marčinka, sve na korijenskom pravopisu. Isto tako i knjigu Lika i podvorje na braniku doma i naroda našega člana Ivana Vukića, knjigu na preko 1000 stranica o tragediji Like i Velebitskog podvorja u pokoljima 45. i dalje, zbog čega je Lika i danas polupusta pokrajina Hrvatska. Nije sav taj trud gdje nismo čekali da nam Bogom dano neko novo, bolje, pametnije, hrabrije hrvatsko državno vodstvo propiše pravi hrvatski korijenski pravopis, pa da onda počnemo pisati tako, nego smo se ponašali onako kako se evo ponaša i uprava Marulića, kreće samo na djelo za dom na taj način da ne čekajući državnu odluku svi skupa pokrenemo taj novi val svijesti u hrvatskom jeziku. I velika nam je potpora bio i sveučilišni profesor Vuču Naslov, koji je na jednoj najvišoj znanstvenoj razini isto tako pisao potpuno na korijenskom pravopisu, a istodobno poput novoga Bogoslava Šuleka ili Dragutina Barčića poradio na tvorbenosti hrvatskog jezika, da ta veličanstvena tvorbenost, dakle sposobnost tvorbe novih riječi za nove tehničke, znanstvene pojmove koji prodiru sada najviše iz engleskog jezika, pronađe i izmisli hrvatske savršene prevedenice. Dakle, taj Vuču Laslo je bio s jedne strane potpuni pristaša i jeste korijenskog načina pisanja i ujedno tvorbenosti. Pri tome sam spomenuo i Dragutina Parčića, kojega me podsjetio profesor Žubrnić još u travnju, kada smo govorili upravo o hrvatskom korijenskom pravopisu, korijenskom pisanju, spomenu i baštini i dali pregled povijesnih jezikoslovnih škola i međusobnih sukoba. Dakle, zanimljivo, ta knjiga Dragutina Parčića, treća naklada, mislim iz 1901. Hrvatsko-talijanski rječnik je lako dostupna i svatko ju može po vrlo niskoj cijeni od samo 50 kuna u nakladnoj kući Art Trezor u
Šulepovoj ulici, tamo na izlazu Šulepove ulice u Maksimirsku, možete dobiti taj riječnik hrvatsko-talijanski Dragutina Parčića, a Dragutin Parčić je zapravo isto što i Bogoslav Šulek, zapravo nastavlja rad Bogoslava Šuleka baš u toj tvorbenosti, u prostoru tvorbenosti hrvatskog jezika, dakle tvorbe sve novih i novih riječi i što, kao što rekao, današnje doba je do najviših znanstvenih razina uzvisio kulčulas. A sada malo objasnimo o čemu se na najjednostavniji način, što je bit, što je srž korijenskog načina pisanja. Uvijek ističemo, riječ je o pisanju, ne o govoru ili izgovoru. Jedan te isti hrvatski govoreni jezik, dobar ili loš, čist ili ispremiješan sa mnogim i potrebnim i nepotrebnim tuđicama, a često i barbarizmima, dakle lošim tuđicama, možemo pisati na dva načina. Jedan je takozvani sadašnji u primjeni državne uprave, takozvani izgovorni ili fonetski ili fonetički, fonološki, a drugi je taj naš korijenski ili tvorbeni morfonološki, kako ga struka naziva. Jedan te isti, dakle, govoreni jezik možemo pisati na dva načina. Mi govorimo sada kako ga pišemo na korijenski način. I zato je vrlo čudno je, i to trebamo zapamtiti, teška je pogreška kada netko govori da, kaže, vi govorite korijenski, to je baš dobro. To je besmislica. Ne može se govoriti korijenski, može se samo pisati korijenski. Isto tako ne može se govoriti tvorbeno, nego samo pisati tvorbeno. I čim vam neko kaže da on piše ili korijenski ili tvorbeno ili morfonološki, odmah znajte da taj čovjek nema pojma o čemu. Dakle, sažetak osnovnih pravila i primjeri vrednosti hrvatskog korijenskog ili tvorbenog načina pisanja. Bit je tih pravila, to je ono u čemu je razlika između korijenskog i izgovornog. Bit je u pisanju suglasničkih skupova. Dakle, gdje se nađu dva ili više suglasnika, ali načelno dva suglasnika, jedan do drugoga, kako ih trebamo pisati. Tu je sva srž tih načela o korijenskom pisanju. Kao što već rekao smo, po korijenskim načelima suglasnici se u skupovima. Oni zadržavaju svoj izvorni oblik, dakle oni se ne mijenjaju i ne sljubljuju se, ne izjednačuju se u skupovima po zvučnosti ili po bezzvučnosti. To je prvo pravilo. Naime, po tomu pravilu, u onome suprotnome pravopisu, dakle izgovornome, možemo reći onako kako izgovaramo, se prvi suglasnik prilagođuje po zvučnosti ili po bezzvučnosti drugom suglasniku. Dakle, ako je drugi suglasnik zvučan, onda se prvi mora biti isto zvučan u izgovoru, pa se on kao mijenja. Ako je bio bezzvučan, on se mora promijeniti u svoj zvučni par. A ti parovi su B, P, B zvučno, P bezzvučno, D, T, D zvučno, T bezzvučno, G, H, Z, S, Ž, Š, Ž, dakle ono D, Ž, Dž, Č tvrdo i Đ, Ć meko. To je tih nekoliko zvučnih i zvučno-bezzvučnih parova određuje sve te propise po prvom pravilu korijenskog pisanja.
Dakle, u pisanju, ne u govoru, nego u pisanju se, imali smo čak jedan zanimljiv slučaj, jedan vrstan kazališni glumac je trebao pročitati pjesmu na jednoj našoj priredbi, a pjesma je bila napisana korijenskim pravopisom. I on se dobronamjerno mučio izgovarati onako kako piše, pa je ispalo nespretno i smiješno. Recimo riječ teško, koja se po korijenskome piše sa ž, a ne sa š, on je grčevito izgovarao težko. Dakle, uvijek treba opetovati, isticati da se ne radi o izgovoru, nego o pisanju. Dakle, pišemo za oko, a govorimo za uho. Drugo je pravilo, i suglasnici se iz skupova ne ispuštaju. Dakle, kad su nađu 2-3 suglasnika u skupu, jedan do drugoga, od kojih se neki kao ispuste zbog lakšega izgovora, u pisanju se to ne provodi, nego taj skup zadržava svoj izvorni, to je korijenski oblik. I treće je pravilo, suglasnici se u skupovima ne mijenjaju po mjestu i načinu glasovne tvorbe. To mjesto i način, to znači gdje u ustima, u grlu, jezik, nepce, zubi, nepc i tako dalje, kako se tvori koji glas, koji suglasnik. Dakle, opet se ne mijenjaju, nego u pisanju zadržavaju svoj izvorni, to je korijenski oblik. Četvrto pravilo korijenskog pisanja zapravo nije bitno, nije srž korijenskog pisanja, jer se odnosi na pisanje dugoga odraza starohrvatskog glasa jat. Dakle, onoga rogatoga e u pisanju, u Gajevo doba. Dakle, kako taj odraz, taj jat, to je starohrvatski glas jat, ima 4 svoja odraza. To su kao i, kao e, kao je i kao i e. Dakle, kao pojavljuje se u obliku i, u obliku e, u obliku j, e i u obliku i, e. Ali sva je razlika u ovome četvrtome odrazu, dakle dug odraz jata. Kako treba pisati taj dug odraz jata? To je četvrto pravilo i ono zapravo, kao što rekao, nije bit korijenskog pisanja, nego jedino moguće pravilno i znanstveno tumačenje pisanja dugoga odraza jata. A što je, sad ćemo se malo iznenaditi, sam akademik Dalibor Brozović, koji 1991. godine još, kada se malo tko tomu od njega nadao, preporučio uvedbu pisanja dvoslova, dvoglasa i e za dug odraz jata, a ne i j, e. Dakle, umjesto i j, e, trebalo je po Brozovićevoj preporuci pisati i e, i to bez obzira na razlike između korijenskoga ili izgovornoga načina pisanja, jer je to jedini mogući pravilan oblik. Dakle, po Brozoviću bi trebali i sada u ovim pravopisima izgovornim pravopisima bi morali pisati i e, jer je to jedino pravilno pisanje, a objasnit ćemo zašto. Tu pripremio sam, jer će predugo bi stajalo, samo nekoliko kratkih primjera. Nema sljubljivanja po zvučnosti, zato pišemo riječi redak u padežu redka sa d, a ne sa t. Jer je korijen je red, redak i zato to d ostaje. Premda je d zvučno, a k bezzvučno, ostaju tako, ne mora se sljubljivati, izjednačivati po zvučnosti, odnosno bezzvučnosti. Riječ dolazak, dolaska. Ono z ostaje i u genitivu, pa se piše dolaska sa z.
glatko, zato što ne pišemo, piše se sa D, jer je gladiti, gladak, i onda je glatko, glatka, ostaje to D. Vrapac, vrapca, sa B ostaje, a ne mijenja se u P. Primjerice Vrapče, pa čak ima još neki prastarih oznaka ulica gdje je zadržan korijenski način sa B, a ne sa P. Pa onda mjesto u Lici, Križpolje, gdje začudo nisu se dosjetili Jugoslaveni na silu promijeniti naziv mjesta u Križpolje da bi bilo sa Š, nego i dalje stoji sa Ž, premda je to kao Križpolje, Ž je zapravo korijenski način pisanja, jer je korijen naravno križ, a ne križ. Onda primjeri sa nema ispuštanja, podatak, podaci, TC, ono T se ne ispušta, časno, časnik, častnik, i to ostaje, ne može se ispotac oca sa OTC, ostaje, ne ispušta se ono T. Neki od tih primjera su zapravo našli svoje mjesto i u 8. nakladi pravopisa Babić Finka, pa Babić A. Moguš, i u hrvatskom školskom pravopisu Babić A. Moguš, gdje su mnoge te primjere korijenskog načina pisanja suglasničkih skupova, doduše oprezno, bojažljivo, korak po korak, ali ipak počeli uvoditi i oni u to. A dok s druge strane imamo protupravopise pod pokroviteljstvom Goldsteina, Erasmus skupine, Ani Cilićev i tako dalje, i pa na kraju i onaj treći od Matice Hrvatske koji je zapravo bio nož u leđa, ovome Babić, Finka, H. Moguš, sve do ovoga Jozićevoga, tako da u toj sveopćoj zbrci, kažem, ipak se vidjelo barem u Babić H. Moguš u tim pravopisima jedan napredak prema ovomu o čemu govorimo. A promjene po mjestu i načinu tvorbe nema, zato imamo stranputica, jedanput, stambeni, himba, to sve piše se sa N, a ne sa M, pa onda radništvo, junaštvo, društvo, ostaje ono Č ili Ž u takvim riječima. Samo ću vam još spomenuti o drugome odrazu jata koji treba pisati kao i E, to je jedan dug slog, ali jedan slog i ne smije se rastavljati, tako je bilo i jest, a o tomu možete ovdje opsežnije pročitati. I to nam omogućuje da mnoge riječi razlikujemo i po izgovoru, jer recimo cvijet, lijep, bijel, to je riječ, dug je slog, ali jedan slog. Ali on nije, on se smije, prije, ranije, kasnije, ovo i je, i piše se i je, jer nije od jata i jesu dva sloga. I u tome je bitna razlika kada u hrvatskom pravilnom pisanju pišemo i je, to znači da su dva sloga koja ne potječu od jata, to jest od jata je ostalo samo ono i, a nakon toga je slučajno došlo na drugo mjesto. A u riječima od jata je uvijek i e u dugim slogovima, a kao što je u kratkim slogovima i e. Ovako, imate, možemo vam podijeliti mnoštvo primjera u prednostima korijenskog pisanja, gdje tada napisanu riječ možemo ne samo prepoznati kada je napisana, što ona znači, jer ako nije napisana korijenskim načinom, često ne možemo prepoznati smisao, značenje te riječi, nego što više, često ne znamo ni kako ju treba izgovoriti s kojim naglaskom. Jedino korijenski način pisanja tih takvih riječi omogućuje nam da znatemo kako uopće tu riječ treba naglasiti. Eto, zbog kratkoće moramo
sada završiti, pa ako bude pitanja treba još nešto Hvala lijepo. objasniti. Hvala lijepo. Hvala lijepo gospodinu Petineru. Vidimo da je ovo tema sa mnogo sadržaja, mogli bismo svaki od nas puno toga pričati, ali smo mislili da nekako to sažmemo, ali nismo baš uspjeli, nego malo razljepilo, tako da nam je sad malo ostalo i vremena za raspravu, ali evo opet, danas da niste svi u nekoj žurbi, pa mogu i ostati. Evo, iznijeli smo ono što smo u svom razmišljanju i u svojoj praksi do sada radili, razmišljali. Ne znam kako je razmišljanje vaše tu, da li je to sukladno, da li ima nekih oprečnih stvari. Evo, voljeli bismo o tome čuti da svi zajedno nekako u tome nastavljamo. Izvolite. Gospodin Bauer. Evo ovako, 3 točke ću reći, pod 3 točke. Prva točka je da u Republici Hrvatskoj postoji, znači u Ustavu da je hrvatski jezik službeni jezik u Republici Hrvatskoj, ali to se ne primjenjuje jer nemamo zakon o hrvatskom jeziku. Znači koji bi regulirao, znači gdje se sve hrvatski jezik upotrebljava, koristi i tako dalje. Naprimjer, Pliva, koja je nekad bila hrvatska tvrtka, danas u Plivi se govori engleski jezik. To je jedan. To je pod jedan. Pod dva, što se tiče znači, korijenskog pravopisa, ima jako mnogo materijala općenito službenog pisanja i tako dalje u Hrvatskom državnom arhivu. Znači, to su fondovi unutarnjeg odjela zemaljske vlade i Bogoštovi i nastroj zemaljske vlade od 1869. pa dok nije 1892. godine uveden znači, Brozovu pravopis. To je što se tiče druge točke, a treća točka, znači, evo, znači, Slava, jedna primjer, znači, gluhonijema osoba, znači Slava Raška je pisala isto, znači, jednu molbu 1900. godine, znači 12. listopada 1900. godine, korijenskim pravopisom. Imate tu priliku. Da, to je, možete pogledati, a ne smijem ga objavljivati još, jer nemam dozvolu za objavljivanje, pa ovako može proći na kratko, na brzaka. To ćeš ostalo pokazati. Dobro, hvala lijepa. Ima još neko sada? Josipa, izvoli. Eto, spomenuli ste, hvala vama trojici, znanstveno ste ovo. Prvi puta sam se ja našao, kako bi rekao, na novom bojištu. Konačno, 70 godina smo učili, evo ja imam 77, znači od prvog razreda taj tako zvani fonološki, a ova smo dostavili morfonološki, gospoda su to objasnili, oblik riječi i njezin izgovor. No, onda sam samo tu se sjetio sa francuskog i njemačkog, la chambre, a znate kako se piše, ne? Ili njemački, ne znam, zi, sije, jel? Kažemo zi, ne? Tako. Znači da idemo za tim europskim nekim, oni su već svoje jezike standardizirali toliko da ih ne mijenjaju, a mi eto sad na koncu ovoga, na početku te naše nove države, zaista mislim da je vrlo vrijedno ovo prihvatiti, kao što je rekao i naš govoritelj. Našao sam evo baš u ovome poslanici našega kardinala, jedan mali nonsens korenskog i pravopisa. I fonološkog, odnosno morfonološko. Tu piše na jednom mjestu korisno, bez t. A na drugom mjestu piše očevi i majke, otiševi. Znači, ovo što je časni Stjepan rekao, da je nije niti, da je negdje 80% do sada, možda i koncil i naši urednici naših, da su taj dosljedno pisali. Naprimjer, nisam našao još taj IE, što gospodin Petar ne tumači da je to jedan slog, a mi ga imamo kao IE, jel? Da, sad ja ne znam, ja ću pisati li epa, naša domovina, ili lijepa, da malo nisam još tu.
Da, možete mi odmah, i taj, mislim, taj refleksijata, mi smo imali i Lijepa naša je u prvom izdanju, tu imamo 1835. je izdana i piše lijepo Lepa naša, stare slave, sa rogatom, tako. I stare slave dedovino, jel? I rogato, onda se to je moglo čitati da je lijepa, jel, na više načina smo čitali, a smo se i je ipak postavili. Hvala lijepo. Dobro, evo. Gospodin Melman tamo da se tu javio. Moje poštovanje svima, ja nisam stručnjak, reći ću vam nešto što mi je vrlo drago istaknuti. U prvom broju Marulića, koliko mi je poznato, bit će objavljeno nekoliko mojih pjesma, koje je moj drag prijatelj i kolega preinačio u korijenski, tamo gdje je to bilo potrebito. Ja moram priznati, kad sam čitao to nisam primijetio, a poslije kada sam to počeo primjećivati, učinilo mi se to tako elegantno i dobro. Ja o korijenskom pravopisu baš ništa ne. Sramota, ali je tako. Zato vrlo rado prihvaćam i ja vjerujem da nikome od vas koji znate više od mene, pogotovo oni koji znaju koliko i ja, mada takvih ovdje vjerojatno nema, tako malo da zna, vjerujem da je to lakoća s kojom možemo to prihvatiti. I vrlo je važno da ovakva obrazloženja dođu do ljudi. Evo toliko smo. Hvala lijepa. Ivane. Ja bih ukazao na ovodovnicu, znači digitalizirana ovodovnica i ta deskripcija Silić, Brajković i tako dalje, kao lingvisti pojavljivali su se tu sa matičnim tim pravopisima, iako ne znaju ništa ni od preskripciji, ni pogotovo teoriji, znači o jeziku, i pozivali su u Hrvatskoj, međutim postoji i drugo. Hrvatska ima 5 stoljeća iskustva propisivanja i normiranja jezika. I hrvatski jezik je jedan od europskih postojanih jezika, bio u 16., 17., 18. stoljeću, proučavao se na svim sveučilištima i postoji obimna građa i gradivo koje treba ugraditi u ovodobnu kulturu izražavanja i komuniciranja. Znači moramo znati kako radimo pridjeve, ove naputke koje se ovdje iznose, gospodin i Kraljević što je govorio o ovim povijesnim pravopisima i tako dalje, ostavlja sve to traga, međutim ovodobna praksa mora iznjedriti nova pravila koja su prihvatljiva Europi, sadašnjem hrvatskom čovjeku, komunikaciji, da mi razumijemo taj hrvatski jezik, ne da kaže kulturalno, to nitko ne zna što znači, a kultura u pridjevu se kaže kulturski. To nitko ne govori na vrijeme. Struktura, strukturski, izmišljamo koje kakve riječi da bi ih ne bi razumjeli i tako da moramo odrediti kako ćemo pisati pravila sukladno o digitaliziranoj ovodovnici. Znači ovo što se ja bavim, jedan sam od prvih na svijetu, znači ovo je prvi broj časopisa, uopće ovo ime se spominje, ovako CD-ROM počelo sa mnom. To je časopis? Da, prvi CD-ROM, da, multimedizacija svijeta. To je već povijest, znači 20-ak i nekoliko godina to traje, ta povijest, i to je zastarano. Znači novija digitalizacija traži novo izjašnjavanje, mladi ljudi komuniciraju na taj način i treba u tom kontekstu pozvati, znači, Hrvatski institut za jezik i jezikoslovlje, vidjeti što se može napraviti. Akademija je uspavana. Hvala lijepo. To prilazi naše kompetencije, tako da... Ne, ovdje se mora, ako se želi nešto ukazati sa tim pravilima, znači da... Hvala lijepo, hvala. Razumijeli smo. Gospodin Mažić. Hvala. Gospodin me isprovocirao, kad je rekao, nisam ni primijetio. A da se već dogovorim večeras. Od sutra svi krenemo, evo dobili smo osnovne upute i krenemo jednostavno pisati korijenski pravopis. To je vrlo jednostavno. Ja odam pišem. Da, ja mogu govoriti iz svog osobnog iskustva, naime već
15 ili nešto manje od 20 godina pišem korijenskim pravopisom i naprosto moje okruženje kao da to i ne primjećuje. Evo, imamo svjedoke, gospođa Marica mi je bila dugo godina nadređena, ali evo više nije i dalje nastavljam pisati korijenskim pravopisom i vjerujte, tih 20 godina nikad me nitko nije zbog toga prozvao, možda je bilo kakvih komentara i koje ja ne znam, ali nisam nikad imao problema. Kako sam počeo pisati korijenskim pravopisom? Dok sam bio mlad, to sam smatrao stvarno kao nekakvim prestižem, kao dobar nacionalist. Morao sam pisati korijenskim pravopisom. Pa sam često onda pozivao sam se na pravopis iz 44. U pogovoru je Stjepko Težak i napisao da je to jedan od najboljih hrvatskih pravopisa, a kasnije sam naišao i na pravopis profesora Krmpotića, s njim sam se često čuo i telefonom kad je bilo kakvih dvojba. Međutim, s vremenom je tako ušao pod kožu da je sve manje i manje trebalo zapravo tih konzultacija i zavirivanja u pravopisu. Tako da sad piše naprosto po navici. I kad ga počnete pisati, kad vam se uči pod kožu, tek ćete onda shvatiti koliko je rukopis, tužinski pravopis koji pišemo napravljen i je prihvatljiv. I ovo što je sad tema ove večeras tribine, zašto pisati korijenskim pravopisom, ja bih htio postaviti pitanje i odgovoriti zašto ne smijemo pisati korijenskim pravopisom. Ko to brani? Nisu to Srbi. Tri su temeljne stožerne točke opstanka svakog. Ne očekujemo od vlade, od nekog gore, da će nam ozakoniti pravopis. To moramo početi mi. Evo, prvi korak je Marović izlazi na korijenskom pravopisu. Hvala Bogu. Dakle, zašto Hrvati ne smiju pisati korijenskim pravopisom? Zašto je to dopušteno Slovenciji? Zašto je korijensko pisanje europsko kulturno nasljeđe? Svi su pravopisi korijenski. Jedno sam u razgovoru s jednom profesoricom, magistrom engleskog jezika, došao u raspravu o jeziku i kad se uporedio korijenski, to je nešto tako arhaično, ružno, ustaško, nacionalističko. Šta vam? Kakav korijenski? To je smiješno. Pa kažem, ali engleski je najkorijenski pravopis. Što? Kako? Engleski, korijenski. Pa da, kao i francuski, španjolski, i ruski, i slovenski. Rekao ste, Gajice ga Slovenci zovu. Priznala mi Slovenka kad sam imao jedno predavanje, kako zovete svoj pravopis? Pa slovenski pravopis, kako još? Gajice, da. Zašto Slovencima u Jugoslaviji nije bio zabranjen korijenski pravopis, a Hrvatima nisu? Sve je počelo sredinom 19. stoljeća, Bečkim dogovorom. 1848. kad je Jelačić slistio Mađarsku revoluciju, danas povjesničari znaju da su u Mađarskoj bile priličene aktivnosti britanskih časnika. Dakle, isti obrazac kao danas u Libiji, Siriji, Ukrajini. To su britanski časnici radili u Mađarskoj. Zašto je Marks samo mjesec dana nakon mađarske kampanje najpoglednije pisao o Hrvatima kao otpadu u smeću, narodu koji treba jednostavno zbrisati s lica zemlje? Za koga je radio Marks? Kome smeta hrvatski pravopis? Masonskoj kući. O tome smo imali već predavanje, o tome ćemo čitati. Evo, to rekli samo kratko. Od sutra krenemo s pisanjem korijenskom pravopisu. Evo gospodin nazad, kako se zovete? Liši Igor. Izvolite. Evo što je bilo, kolega je baš bilo spomenuo lijepu našu potpisu sa lijepa naša. Glasnije, prosim vas. Stvar je u tome, znači, u kajkovskom jeziku se podrazumijeva da je a kad je što, onda nije nego onda ispadne da je to srpski. Tako da i taj element bi mi trebali ukomponirati u te hrvatske spoznaje. Hvala lijepa. Gospodin, izvolite. Da, sad bi trebalo zapravo kako naći u školama način da se škole to pripadne. Prosvjeta. Onda možemo računati. Da, to je veliko pitanje, ali evo, da sad ostaje pitanje. Da li još netko ima, ako nema, onda ćemo prepustiti završnu riječ gospodinu Petinelu. Evo, hvala za živa pitanja. Počnimo s rogatime E. Dakle, rogato E, takozvano rogato E, to je E sa kvačicom gore. Tako se pisao, dakle, ovdje dug
tako se pisao odraz starog hrvatskog glasa jat. Već tada u Gajevo doba znali su ljudi da se jat pojavljuje u svoja 4 odraza, kao i, kao e, kao je i kao i e, dugo je. Upravo pokušaj Gaja da združi, pomiri sva 3 narječja hrvatska, dakle ekavicu, ikavicu i jekavicu, smislio je to rogato e, zato da svatko izgovara po svojoj volji, kako osjeća i kako želi. Međutim, baš Bogoslav Šulek je, koji je nastavio Gajevo djelo na neki način od sredine 19. stoljeća, on je prvi uočio da je to zadržavanje rogatoga e nije dobro i da se mora zamijeniti pisanjem tih različitih, dakle 4 odraza. Nekada kao i, kao e, kao je i kao dugo je. I zato je Šulek prvi i predložio, preporučio da se uvede pisanje i, e za dug odraz jata, dakle za dugo je neka se piše i, e. I to je na kraju pretegnulo, premda se sam Adolf Ebert Kalčević kao prethodnik Zagrebačke jezikoslovne škole uz Šuleka najdulje ostajao vjeran pisanju rogatoga e, ali na kraju je cijela Zagrebačka škola prihvatila tu Šulekovu preporuku. Toliko o jatu. A spomenuo je gospodin kako nije najprije ni uočio kako su mu urednici njegovu pjesmu prepisali na korijenski način, po korijenskom pravopisu ili načinu pisanja. Dakle, to je samo još jedna potvrda kako je to vrlo malen zahvat i da se ne trebamo toga bojati. A unaprijed možemo reći tko je pismen na sadašnjem takozvanom izgovornom pravopisu, koji je pismen na tom pravopisu s lakoćom na brzinu za nekoliko dana nauči, navikne se na pravila korijenskog pravopisa. A tko je nepismen na ovome pravopisu, taj će ostati zauvijek nepismen na svakom pravopisu. Ko se neće potruditi, neće naučiti. Dakle, tu nema nikakvih straha i nije to nikakva nemoguća zadaća. Nažalost, istina je i to da često nailazimo na prkosne otpore. Znate u koga? Začuđujuće, ali u školovanih ljudi. U ljudi oholih. U ljudi neskromnih, koji nemaju u sebi veličine, a da kažu, vidiš čovječe, nisam znao, trebam nešto novo naučiti. Nego oholo unaprijed u svojemu neznanju odbijaju bilo što, unaprijed to osuđuju i tvrde to je nemoguće, to je neprovedivo i tako dalje, a pojma nemaju o čemu se govori. Nažalost, to je česta pojava baš kod školovanih ljudi koji misle da bi im pala učena kruna s glave ako priznaju da trebaju nešto novo naučiti. Vidim da se u pitanju tako ono proteže koliko je to teško, koliko je lako. Ja koliko znam, vjerojatno preko 90% mladih Hrvata uči prvi strani jezik engleski. U engleskom jeziku biti nema, engleski jezik je toliko morfološki, bilo se nije menjalo kao te morfološki, kako odinac še, kako je se pisao, tako a izgovor je otišao negdje sasvim da se misli. Ako Hrvat mogu naučiti, da treba napisati ovu grhu, što to znači? To znači novu. I da, to. Dakle, u engleskom mogu Hrvati naučiti, jer nema gotovo nikak, ima nekih okretnih pravila, ali nikad ne znate gdje vas ide čoška čeka nešto, a mene Engles pita, kako ja kažem neku rič, odlično ako je to vlastito ime i tako dalje, how do you spell? Kako se to piše? Ne znam. Ako Hrvati mogu Englesi naučiti,
škola 3 pravila može naučiti kogod da nešto spominje. Nakon prvog čitanja 70% će biti jasno. Dakle, čim prvi Marović iziđe, u praksi će ljudi vrlo lagano to skladati. Josip Niđe. Ja bih se samo na neki način iskorba u danju ono to možda nego zakomplijati. Samo reći nešto da se ono ne reći na mene. Kad je Donije rekao malo prije da je česta okolost u tako zvani učenih ljudi, učenih ljudi, na neki mislim ono školovanju vremeni, školovanje ljudinske školstvo, radije govorim učenika, učeničnih ljudi. Očito je da tamo ima podosta svog ološa, moram karakteru, jer koliko vidimo, oni više i cijelu hrvatsku politiku su mogli nekakvi učeni ljudi. Profesori, doktori, akademici, ali ne možemo čekati da će zadržiti državu koja nikada seljaci bolje upravljaju svojim gospodarstvom. No, sad je to već bolje gospodarstva. Samo sam to htio Hvala reći da lijepo. ima... I još jedno, nemoj zaboraviti ono, smetao si nas 2 plus telefonom. Oprostite to, ajde. Nisam ja drugi poziv se sve, nisam ja sve. Ovo htio bih pitati ovdje reći što kaže često puta recimo da rabe naši iz škola prosvjeta. Meni tu evo intervencija od svijeća, osvjećuje svijeća, da to nije prosvjetljenje, odnosno izobrazba, malo razvoja nije učili, osnovno učili, srednje učili, više učili, to nekakve. Dobro, to je dobar prijedlog. Josipe, molim, evo, da ljudi se razgledaju. Hvala lijepo. Evo, ja bih završio s ovim zahvalio i sad bih najavio sljedeću našu knjižnu večer koja će biti 26. siječnja, na kojoj ćemo predstaviti stihozbirku gospodina koji najmanje znade o crnenskom pravopisu, ali vrlo dobar je pjesnik, gospodin Paško Melvan. Zbirka se zove... Dođete svi, evo. Hvala lijepa. Ostanimo malo se